Ćao i dobrodošli na moj kanal, ja sam Rada i danas ću vam pokazati kako da imate kosu punu volumena. Molim vas, zanemarite gore ovaj prevod na engleskom jeziku, to je sa mog kanala na engleskom jeziku. Ako nekog zanima, može da posjeti kanal Gloria Glam. Znači, prvo počinjem tako što kosu osušim jedno 50%, zatim kosu podijelim na dva dijela. Gornji dio zakačim šnalom. Donji dio podijelim na dva ili tri dijela, obmotam oko četke i tako sušim. Znači ovaj donji dio kose je manje bitan, evo možete vidjeti kako to radim. Znate što je još dobro? Imati stepenastu kosu, ako želite kosu punu volumena. Ovaj, znači, donji dio je manje važan, najbitnije je kako ćete gore osušiti kosu ako želite, znači onaj volumen, znate na koji mislim, koji ćete vidjeti kasnije. Volim da kosu, dakle, sušim ovako, da ima dolje pri krajevima malo, kao blago, kao unutra ovijenu kosu. Ne znam kako da objasnim. Kada završim sa finiranjem donjeg dijela kose, taj dio ovako obmotam oko ruke, pa zakačim sa, neće odozdo sa šnalom, zato što ne želim da mi kosa splasne. Prilikom hlađenja to se lako može desiti. Znači, dok se kosa ne ohladi od feniranja, vi još uvijek niste slobodni. Zatim, gornji dio počinjem ovako. Uzimam šiške i feniram ih ka naprijed, normalno, sa također blago uvijene na krajevima. Blago je uvijem na krajevima. I uzimam novi dio kose. I uradim isto što i sa šiškama. Znači, sve feniram ka naprijed. Znači, čitav ovaj gornji dio kose feniram ka naprijed na isti način. Razlog zašto feniram kosu ka naprijed jeste da, znači, kad ovako isfenirate kosu i ona se na taj način ohladi, vi vratite kosu nazad i ona nekako stoji ka gore. Znači, ostane joj taj volumen, jer ste vi oblikovali prema naprijed, a onda ste prebacili nazad. Mislim, logično je. Dakle, završen čitav taj dio. Volim da ovako ponovim odjednom više dijelova kose, znači da sve zajedno po jednom prođem. Vidjet ćete sad na kraju. Ja inače imam jako puno kose, pa to izgleda još više narogušeno, vidjet ćete. Znači, kad završim sa feniranjem gornjeg dijela kose, sve zajedno još jednom profeniram, ako može da stane na četku. Eto kako to izgleda. Dakle, kad sam sigurna da je kosa 100% suva, pridržim ovako malo rukama i zadržavam taj oblik sve dok se kosa potpuno ohladi. Ako prebacite kosu prije nego što je hladna, znači vi ste upropastili sav trud i sve, volumena nema. A ako sačekate se ohladi, to izgleda ovako. Mislim, bilo je 1000 puta i bolje i ljepše izgledalo, ali možete da vidite o čemu pričam. Ne kažem da je bilo više volumena, već ljepši oblik frizure mi je redovno ispadao, ali hajde, ođe je dobro. Bitan je taj volumen, o njemu pričamo. I to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da ste uživali, ja sam uživala praveći ovaj video za vas i vidimo se uskoro. Mua!